Do prije 35 godina gospodarstva istočnoeuropskih zemalja bila su opterećena komunistima i socijalistima koji su svoje viđenje socijalne pravde provodili kroz gospodarstvo. I ta su gospodarstva propala, a izgleda da tim putem ide danas europski mainstream. Govor o gospodarstvu u ovom parlamentu svodi se uglavnom na to kako natjerati firme na zelenu proizvodnju i na to da imaju dovoljno žena i LGBT osoba u upravnim odborima. Dakle, učinili smo gospodarstvo ovisnim o subvencijama, o europskim projektima, ukratko o političarima. Mislite da investitori žele baš doći u takve uvjete i to promjenjive uvjete, jer se primjerice prije 10 godina EU je jako promovirala plin kao najekološkije gorivo, danas bi ga praktički zabranila. Dakle, nužan preduvjet za više investicija je slobodnije tržište. Dakle, manje regulative i pravna stabilnost. I svakako zaustavite sve glasine o novom europskom porezu. Hvala vam lijepa.